svi oni koji tako s ljubavlju žive i rade za napredak domovine Hrvatske. Moram i svaki film budu usađeno u svako vaše djelo koje činite za dobrobit sebe, svoje obitelji i svoje zajednice. Odgovornost je danas toliko važna. Zato ljudi koji su stvarali ovu domovinu brinu se i čine da odgovorna djela budu vidljiva. Zahvaljujemo svima koji su nakon onog svetog domovinskog obrambenog rata učinili da mi danas ovdje stojimo. Nimalo nije bilo jednostavno, ali u ljubavi i u zajedništvu, evo nas, ovdje smo u središtu Republike Hrvatske. Veterani 148. brigade, jedni su u nizu